Vlada Republike Hrvatske prošle godine donijela strategiju industrijskog razvoja do 2020. A najvažniji ciljevi su povećanje industrijske proizvodnje po godišnjoj stopi od 2,85%, posao za više od 80.000 ljudi, te porast izvoza za 30%. No ništa od toga neće biti ostvarivo bez simbioze javnog i realnog sektora, osnovna je poruka ministra gospodarstva Ivana Vrdoljaka, koji je službeno boravio u Osijeku. Tom se prilikom u HGK županijskoj komori Osijek obratio poslodavcima u industriji i ostalim zainteresiranim građanima, te najavio nove projekte u Slavoniji. Između ostalog 80 milijuna eura vrijedno istraživanje nafte i plina, te moguću izgradnju termoelektrane toplane u Osijeku vrijednosti 300 milijuna eura, dok bi tradicionalne industrijske grane poput drvne i prehrambene trebale početi stvarati proizvode dodatne vrijednosti, prvenstveno za strano tržište, zaključio je Vrdoljak. Zamjenik osječkog gradonačelnika Denis Ambruše, generalni konzul Mađarske u Osijeku Antonio de Blasio prisustvovali su predstavljanju dva autobusa koje proizvodi mađarska tvrtka iz Đera. Riječ je o niskopodnom autobusu konstruiranom za gradski prijevoz putnika, dok je drugi model konstruiran za međugradski prijevoz. Svaki autobus pokretan je na biološko dizel gorivo, vrijedan oko 200.000 eura, što je, kažu stručnjaci, 20% jeftinije od istih tipova vozila drugih proizvođača. Mađarski gospodarstvenici predstavili su pozitivne tehničke aspekte navedenih autobusa, dok su predstavnici grada Osijeka uzvratili ponudom za dolazak Mađara u osječku gospodarsku zonu Nemetin. U povodu Svjetskog dana zaštite okoliša Unikom je na Trgu slobode organizirao zanimljivo događanje čiji su glavni akteri osječki vrtićarci. Naime, naglasak je ove godine stavljen upravo na poticanje ekološke svijesti od najranije životne dobi. Mališani su se natjecali u ekoigri slaganja puzli sa slikom spremnika za odvojeno prikupljanje otpada, a usput su naučili koji je spremnik kojem otpadu namijenjen. Obilježavanje je dio projekta prekogranične suradnje stvaranje društva bez otpada, a i ovom je prigodom istaknuto kako je Osijek u samom vrhu u Hrvatskoj po pitanju ekološke osviještenosti i količine odvojenog prikupljenog otpada. Poljoprivredni institut Osijek već po tradiciji početkom lipnja organizira manifestaciju Dani polja pšenice i ječma, na kojem svojim brojnim sadašnjim i potencijalnim poslovnim partnerima predstavlja bogati asortiman sjemenskih proizvoda navedenih ratarskih kultura. Ravnatelj Poljoprivrednog instituta Osijek Zvonimir Zdunić kaže kako je u protekloj 2014. ostvaren izvoz sjemenskih proizvoda u vrijednosti od oko 1 milijun eura, te da će u 2015. taj iznos biti čak i premašen. Poljoprivredni institut svojim sortama pšenice i ječma pokriva više od 70% površina zasijanih u Hrvatskoj, a njegov izvoz se, pored zemalja Europske unije, kontinuirano širi na tržišta Azije i Afrike. Kuglači Osijeka plasirali su se na završni turnir Kupa Hrvatske, koji će u sudjelovanje 4 najuspješnija sastava dosadašnjeg tijeka ovog natjecanja održati na osječkoj kuglani Pampas 6. i 7. lipnja. KK Osijek očekivano je u četvrtfinalnom susretu bio bolji od Šećerane Viro iz Virovitica uvjerljivim rezultatom 7:1, dok su na istoj četvrtfinalnoj stepenici zapeli kuglači drugog osječkog prvoligaša Kandita, koji su poraženi od Istre Poreču Poreču rezultatom 2:6. Na završnom turniru na Pampasu 6. i 7. lipnja polufinalni suparnik Osijeka bit će upravo Istra Poreč, dok je drugi polufinalni par Bjelovar Zaprešić. I četvrtak će biti pretežno sunčan, vrlo topao i vruć, sredinom dana i popodne uz lokalni razvoj oblaka mogući su pljuskovi s grmljavinom. U kopnenoj će Hrvatskoj vjetar biti slab, samo na istoku povremeno umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnje temperature zraka od 15 do 20, a danju se očekuje većinom između 27 i 32 Celzijeva stupnja.